održana je 28. sjednica Općinskog vijeća općine Medulin. Sjednica je održana zbog donošenja odluka koje se nisu mogle odgoditi, a vijećnici vijeća općine Medulin odgovorno su pristupili svojoj obavezi te prisustvovali vijeću. Općina Medulin osigurala je održavanje sjednice na način da se prate sve upute i mjere za sprečavanje širenja koronavirusa. Sjednica vijeća održana je u većoj prostoriji multimedijalnog centra 3MC. Prostor je prethodno adekvatno i pravilno očišćen. Na samom ulazu osigurana su dezinfekcijska sredstva za sve vijećnike, osigurane su zaštitne maske te pravilna udaljenost između svakog vijećnika. Stariji vijećnici zbog sigurnosti nisu prisustvovali sjednici vijeća, direktori i ravnatelji općinskih trgovačkih društava i ustanova zamoljeni su da ne prisustvuju sjednici, a općina Medulin poduzela je sve mjere sprečavanja širenja koronavirusa. Načelnik općine Medulin na aktualnom satu izložio je svim vijećnicima mjere koje je općina Medulin poduzela temeljem uputa nadležnih stožera u cilju sprečavanja širenja novog koronavirusa i zaštite mještana općine Medulin. Naglasio je kako je zatvorena osnovna škola Dr. Mate Demarin i područna škola Banjole. Zatvoren je dječji vrtić Medulin kao i privatni vrtići. Obustavljen je rad sa strankama u općini Medulin uz napomenu kako se svi mještani mogu obratiti djelatnicima putem telefona, e-maila ili poštom. Također, odgođena su sva javna događanja na otvorenom i zatvorenom. Svi objekti kojima upravlja općina Medulin, igrališta, društveni domovi i slično, a zatvoreni su i svi ugostiteljski objekti, uslužne djelatnosti i slično. Općinsko vijeće općine Medulin je sve točke izglasalo jednoglasno, pa je tako među inim točkama prihvatilo inicijative za izgradnju građevina, ugostiteljsko-turističke namjere s naglaskom na izgradnju maritimno-konzervacijskog centra, akvari, kao smjernicu za izradu prostornog plana Glavica. Naime, općina Medulin zaprimila je pismo namjere od strane Akvarijum Pula d.o.o. za izgradnju građevina ugostiteljsko-turističke namjene s naglaskom na izgradnju akvarija.